zatvorena sjednica će nam pokupiti još ovo lještina što je ostalo. A ne, nema informacije od vas. Uvaženi organizatori, hvala na pozivu, čestitam na ovakvoj organizaciji skupa koji je sigurno potreban i Hrvatskoj fali think tankova koji bi promišljali budućnost. Ja se potpuno slažem sa mladim mojim kolegom i prijateljem da nije baš tako situacija crna, pošto nekad izgleda, i da zapravo ljudi moraju shvatiti jednu stvar koja kaže spoznaj samog sebe. Znači, mi ništa ne možemo naći u vanjskom svijetu što ne nosimo u sebi. Prema tome, ono što nam se dešava je na neki način ogledalo svih nas. Ali svaki čovjek ima priliku da izabere nešto u sebi. Znači, svatko od nas ima i ljubav, i mržnju, i dobro, i zlo, i tugu, i radost. Uvijek pobjeđuje ono što hranimo u sebi. Prema tome, ako hranimo ljubav i optimizam, pobjeđivat će ljubav i optimizam. Ako hranimo malodušnost, skepticizam, pesimizam, onda će to pobijediti. Znači, svatko od nas ima priliku da izabere svoj stav prema životu i svoj stav prema društvu. Nama, kad slušamo na sve tu, svi u dobroj namjeri želite pomoći Hrvatskoj, a zapravo ne vidimo koliko smo mi sami problem u toj košnici, u tom napetu. Zato što kažu da je Bog raspoređivao pamet na taj način da je moguće da svima skinemo glavu i zakotrljamo ih niz livadu da bi svatko trčao za svoje. Niko za društvo. Znači, da bi mi kao društvo sazrelo i napredovalo, moramo se ponašati napretka i odnosa kako Hrvatska treba izgledati, i ovaj mali doprinos koji mi pokušavamo danas napraviti sa medicinskim turizmom zapravo je želja naša da pokažemo Hrvatsku u nekoj drugom svijetu. Znači, ujutro kad otvorim novine u 7:30 ne čitam ih, ali gledam naslove, najbolji čovjek bi se razbolio od loših vijesti koje mi svaki dan čujemo. Nismo mi toliko loši koliko su loše vijesti. Moramo shvatiti da ono sve što objavimo u Hrvatskoj je slika Hrvatske prema van. Dakle, ta slika kako netko doživljava Hrvatsku je razlog zašto ljudi odlaze iz Hrvatske. Zašto su ljudi na početku 20. stoljeća odlazili u Ameriku ili Južnu Ameriku? Nije bilo televizije, nije bilo radija, nije bilo novina, bila je neka usmena predaja o nekom životu. Dakle, to su zemlje bile nade. Da bi mi našli odgovore šta nama treba da riješimo u Hrvatskoj, moramo znati postaviti pitanje. Znači, Hrvatska nije više zemlja nade. Znači, da bi ljudi se vraćali u Hrvatsku, da bi ljudi ostajali u Hrvatskoj, mi svi moramo raditi na tome da Hrvatska postane zemlja atraktivna u kojoj je poželjno i lijepo živi. A svatko od nas može dati taj doprinos koji se sastoji, da li smo mi u sebi odabrali, da budemo dobri i pozitivni ili da budemo malodušni i nesposobni. U Bibliji piše, a vjerojatno je to tako trebalo tada biti, ne čini drugom što ne želiš da te drugi radi. Danas bi trebalo pisati, činite drugima ono što vi želite da drugi vama radi. To je proaktivni stav koji bi mi kao društvo koje se nalazi u krizi vrijednosti trebali graditi za našu budućnost. Na tome priča o doktorima mogli bi cijeli jedan simpozij napraviti. Ja ću odmah rješenje. Moji doktori imaju bolje plaće nego državni doktor. Na 2500 kuna neto, dakle 3000 eura, ja u Zagrebu plaćam još 26.500 kuna državi. 49.000 kuna bruto. Šta bi se desilo da država odustane od 7.500 kuna? Znači, doktor bi moj dobio 30.000 kuna neto, imao bi 4.000 eura plaće kao u Austriji i nijedan ne bi otišao u Austriju. Na tome, to je mjera. Smanjimo porez na rad ako nam je bitno da nam doktori ostanu u državi. Jer će nam se postaviti pitanje tko će prije napustiti Hrvatsku. Pacijenti ili liječnici. Ili će nas napuštati jedni i drugi. Prema tome, može se taj proces riješiti, ali za to treba hrabrost i praksa. Ne prazno teoretiziranje. Prema tome, ako znamo da ne otišlo 600 doktora van, koja je druga mjera?
Pa primimo ono što je kolega Strmota rekao, imam 10 ljudi koji su iz Bosne, iz Crne Gore, iz Makedonije, iz Srbije, koji žele ostati i raditi u Hrvatskoj. Hoće li oni promijeniti demografsku sliku Hrvatske ili će za 50 godina i oni biti Hrvati i dobri građani ove zemlje? Znači, 5 godina su studirao, 3 godine radi, odmah imaš stalni boravak i možeš dobiti državljanstvo. I nemojte im uvjetovati da moraju vratiti svoj plaž, putovnicu. Ja imam takve slučaje. I svi ti ljudi žele živjeti, imati evropsku diplomu, živjeti u Evropskoj Hrvatskoj i biti dio ovoga društva. Isto tako treba napraviti za matematičare, inženjere, za visoko obrazovane ljude, jer ih mi nećemo moći stvoriti. Otići će nam ti naši ljudi. Znači, to su konkretne mjere koje mi moramo odmah raditi, jer je požar počeo, a mi požar ne gasimo. Ako drugi ljudi budu htjeli doći u Hrvatsku, pa i naši ljudi će više ostati. Ako nam 4000 liječnika ode u penziju, a nismo nadopunili sa novih 4000, ko će liječiti nas? Ko će nas operirati? Znači, previše dugo nam treba da bi donijeli neke odluke za koje ne treba jako puno. I za koje mislim da bi mogli donijeti konsenzus. Zašto ljudi biraju Hrvatsku? Pa na jednoj strani, iako nismo jako razvijena zemlja, mi smo ipak vrlo sigurna zemlja u kojoj nema terorizma, mi smo vrlo lijepa zemlja koja nije zagađena, koja ima prirodne ljepote. Dakle, ljudi vole dolaziti u Hrvatsku da se odmaraju. Znači, postoji percepcija Hrvatske kao lijepe, kulturne, sigurne zemlje. Ali se postavlja pitanje, kad govorimo o zdravstvenom turizmu, da li bi ti ljudi koji žive izvan Hrvatske htjeli operirati svoje oko, srce, kuk ili nešto? Nažalost, većina ne. Jer ja kad bi vas pitao da li bi se vi htjeli operirati u Tirani, u Albaniji, svi bi zaškrkutali zubi. A da odete u Tiranu, vidjeli bi da se u zadnjih 5-6 godina puno toga isto promijenilo na bolje, da to nije Tirana Envera Hođe, ali percepcija je još uvijek ostala da ne treba ići u Tiranu. Mi imamo po onoj Božjoj, što sam rekao, i glavama, zato mišljenje da smo mi najbolji na svijetu. To je na jednoj strani dobro da imamo taj pozitivizam, ali nas ne doživljavaju svi ljudi tako. Ljudi s kojima smo mi bili u bivšim zajednicama tipa Habsburške monarhije, ljudi iz Austrije, Njemačke, Sjeverne Italije doživljavaju Hrvatsku pozitivno i na neki drugačiji način, pa lakše ti ljudi dolaze kod nas i na odmor, i na liječenje i povjeravaju svoje dijelove tijela da njih rješava. Ali Englezi, oni nas ipak smatraju malo manje vrijedni. Ali će doći rado na Ultu, doći rado na Dubrovnik, doći rado tamo. Na tome mi moramo iskoristiti tu priliku, ako pošaljamo dobre i pozitivne poruke, da ti ljudi vjeruju. Znači, Hrvatska ima bezbroj mogućnosti, ali nema minimum zajedničkih vrijednosti, jer mi zadnjih 20 godina stalno razgovaramo o čemu se razlikujemo, a ne u čemu mi imamo zajedničko. Puno je veći broj stvari koje nas povezuju, bez obzira da li govorimo o desnim, lijevim, ruralnim, urbanim, liberalnim, konzervativnim. Dakle, broj vrijednosti i broj problema je puno veći koje nas povezuje nego ono što nas razdvaja. Pa naučimo razgovarati najprije onome što nam je važno, a onda onome što je malo manje važno. I tako ćemo doći do tog konsenzusa o kojem je govorio profesor Skoko danas vrlo lijepo i dalje. Da bi mogli mi ponuditi da ljudi dođu kod nas, onda moramo poslati drugačiju sliku. Ovdje ću vam pokazati da je kratko vrijeme, jedan dijapozitiv. Prije tog dijapozitiva. Dakle, prije se mislilo da je najvažnija stvar cijena. Ili bi išli u Albaniju zato što je nešto jeftinije nego ne. Dakle, prvo je percepcija zemlje. Znači, mi moramo poslati poruku da smo mi evropska zemlja, da smo sigurna zemlja, da smo uređena zemlja, da imamo pravni sustav u kojem su ljudi zaštićeni, u kojem su pacijenti zaštićeni, u kojima se sudske tužbe, ako već nastupe, se završe pravedno u razumnom roku. I tada će nas ljudi doživljavati da smo mi sigurni i dio njih. Ako mi se natječemo u tome da se raspišemo sve moguće negativnosti koje postoje, ne treba ih ignorirati,
onda nam ljudi neće vjerovati. Znači, moramo naučiti da nam se dešava u životu ono što mi odašiljemo prema vama. Individualno i kolektivno. Znači, naša kolektivna svijest je nabijena, nažalost, sa puno frustracije, sa puno nezadovoljstva, sa puno nepravdi koje su se desile u tranziciji, sa puno opterećenja koja su nas koštala kroz Domovinski rat i tako dalje. Ali moramo moći to prevladati, oprostiti i okrenuti se budućnosti. Dok god živimo u prošlosti, nećemo... Sam prešao vjerujem. Okrenuti se budućnosti. Sad ću se vratiti na još jedan ovdje stvar koja je... malo sad. Jednu, koliko god vam ovo izgledalo, zdravlje je postalo privilegija i posao stoljeća. Švicarska je čuvala novac drugih ljudi, a mi danas imamo priliku da Hrvatska čuva zdravlje. Jer ima ništa važnije kad bi vas pitao šta je vaša najveća snaga, šta je najvrijednije u životu. Najvrijednije je zdravlje. Da vam je slučajno dijete bolesno, ili da vi imate bolest, ili nešto, nikakva reprezentacija, nikakav drugi događaj u životu nije važno. Druga vrijednost u svačijem životu ili snaga je njegovo obrazovanje. Dakle, obrazovanje je nešto s čime mi povećavamo svoju vrijednost. Na tome tko je spreman platiti ono što mi znamo u znanju i vještinama za naš rad. To je druga vrijednost u svakom čovjeku i u svakom narodu. I treća vrijednost, ko su naši prijatelji da nas dovedu iz točke A u točku B. Mi ne smijemo voditi politiku da smo postali kao naši susjedi da se vascene svet Hrvatske protiv nas. I nemamo dobre odnose ni sa Slovenijom, ni sa Bosnom, ni sa Srbijom, ni sa Mađarskom. Nešto nije dobro. Znači, moramo mi biti pozitivni i pokazati kako mi želimo da se ti naši susjedi odnose, da bi nam se to vratilo na drugačiji način. To je potpuno jedna druga filozofija. I veliki su oni koji mogu opraštati, veliki su oni koji mogu dijeliti, veliki su oni koji mogu slušati. I onda ako to pokažemo da te vrijednosti koje smo izgubili, steknemo, onda ova zemlja ima šansu. Da se ljudi ponovo vraćaju, da ovdje žive, da Hrvatska postane zemlja poželjna za život. Prije par godina u toj nekoj svojoj želji da ja nešto dobro učinim za društvo, ja sam se potpuno realizirao u tom poslu, sam htio napraviti tu priču sa nacionalnim forumom koji je imao jedan projekt koji se zvao da Hrvatska postane drugi dom za umirovljenike sa sjeverom. I nažalost to ljudi nisu razumjeli. Dakle, kad nacrtate krug 500 km od Istre prema sjeveru i obuhvatite sjevernu Italiju, Švicarsku, Austriju, južnu Njemačku,